da imamo čelništvo, vodstvo države koje će štititi hrvatske nacionalne interese. S ovakvom hrvatskom vladom mi smo taoci onoga što oni rade. Svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do Saveza za Hrvatsku. Braćo i sestre, dragi prijatelji, dobar dan Zadru, još je dan, nije večer. Dobar dan Dalmaciji, dobar dan Hrvatskoj. Došli smo upaliti svjetlo zajedno sa vama, jer bez vas ni tog svjetla u Hrvatskoj neće biti. Ako pogledamo našu prošlost, onda moramo krenuti od onog izvornog, a to je starčevićanska ljubav za domovinu i nauk Antuna i Stjepana Radića, jer to je naš temelj na kojem stojimo i s kojeg polazišta nudimo Hrvatskoj bolju budućnost. Zašto krećemo odatle? Zato što su nam ovi oduzeli politiku kao pravo naše da se brinemo jedni o drugima, da jedni drugima pomažemo, da se ponovno sjetimo kako idemo prijatelj prijatelju, obitelj obitelji kad se rodi dijete ili kad umiremo, ili kad se ženimo, udajemo ili bilo koju slavu radimo, ili kad radimo kuću, pokrivamo, kad se brinemo jedni o drugima. To su prošla vremena koja su ostala iza nas, jer su nam ih ugasili, oteli iz ruku. Danas kad idem kod prijatelja kopat vinograd, naprave raciju i pitaju gdje mi je markica. Danas više ne mogu barkom isploviti i ribariti, ne mogu loviti ribu da bi je stavio sebi za večeru. To nije Hrvatska naših djedova, to nije Hrvatska za koju smo se borili i to nije Hrvatska koju mi želimo, ali Hrvatska je naše i mi je ne damo iz naših ruku. Mi moramo znati i jasno reći, kao što je i Željko sada govorio, s kim imamo posla. Pa između HDZ-a i SDP-a nema razlike. To je lijevo i desno krilo iste zločinačke komunističke partije koje nas je zagazilo i koje nas je zbog neprovedene lustracije dovelo u ovu poziciju. Sve su rasprodali, sve su opljačkali i uzeli sebi. Za narod koji je danas žedan i gladan, koji je gol i bos i koji ostaje bez krova nad glavom, više ne pitaju. I zato ćemo promijeniti zakone koje su donijeli. Uvešćemo zakone koji su sukladni prirodi, sukladni volji i običajima naroda i koji su sukladni vjeri u Boga. Jer bez toga nema ni garanta, ni budućnosti. Ja vas ovom prigodom pozivam, jer bez vas nema politike. Politika nije njihovo pravo, nego je naše pravo i obaveza da jedni drugima pomažemo. Dođite, pridružite se, pozovite prijatelje, pozovite rodbinu, sve, jer jedino zajedno možemo osigurati Hrvatskoj bolju budućnost. Za europsku Hrvatsku, za Europsku uniju u Hrvatskoj, a ne Hrvatsku u Europskoj uniji, vjera u Boga i hrvatska sloga.